čega se on srami, a vi se ne sramite, vi ste napravili druga. Uopće mi nije jasno da je bila izjava vaša. Dakle, zelena tema je bila zelena tržnica. Zelena tržnica je, ajmo reći, tradicija grada Zagreba. On se sad nije želi riješiti. To je bilo prvenstveno. On, vidjeli smo, dobila sam puno zapravo poruka gdje govori se o tome kako ne brine o našem gradu, rupe po gradu. Neko pitanje? Ne, ne, to je prozor otvoren. Trg Bana Jelačića izgleda kritično. Ne znam jeste hodali po njemu, vjerojatno jeste. Jeste vidjeli one rupe? Jeste vidjeli Draškovićevo? Jeste vidjeli ribnjak? Tračnice? To je sve nešto što pokazuje koliko on drži do Zagreba, koliko ga voli. Ja mislim da ga ne voli ako ne brine o svakom detalju i ako ne brine o svakom Zagrebčanu, o svakom građaninu grada Zagreba. Ok, govorimo o tradiciji. A što se tradicije tiče, njegovo izvješće, dio za kulturu, nije baš bio bajan. To ću se sutra referirati na izvješću, tako da eto, možete pratiti taj dio. Ali samo dio folklorne tradicije, folklorne kulture koja je bila izražena kod nas u Zagrebu, jer mi imamo naš zafaz koji se time bavi. Zafazu su ogromna sredstva oduzeta, pa tako mislim da gradonačelnik ne cijeni niti tu tradiciju. Smatrate li da su to ključna pitanja i ključni problemi u gradu Zagrebu? Ne, naravno da nisu to trenutno ključni problemi. Trenutni su problemi ti što će građani ostati bez svojih posjeda. To je najveći problem, problem je plin, tako da nisu to ključni problemi. Ali mislim da voli grad, da onda ne bi bilo ni ovih problema. Ok, hvala.